U organizaciji Ark Rekreativci Tuzla održana je humanitarna utrka Tuzla trči za Jasmina Zupčevića, koja je održana na pješačkoj zoni naselja Sjenjak. Trka imala za cilj da okupi što više naših sugrađana koji će kupovinom startnog broja po cijeni od 10 konvertibilnih maraka dati svoj doprinos humanitarnoj akciji i u konačnici pomoći u liječenju našeg sugrađanina Jasmina Zupčevića. Drago mi je što se građani odazvali u ovako velikom broju, mada ne bi ništa škodilo i da je bilo duplo više, ali evo, zahvaljujem se svima što su odvojili danas nedjeljno prije podne da podrže ovu trku za liječenje Jasmina Zupčevića. Jeste zadovoljni odazivom, pa možemo reći i financijski? Pa, jesmo. Obzirom na kompleksnost liječenja i samu cijenu koštanja tog liječenja, moglo je to da bude puno bolje, ali svakako da smo zadovoljni, ne planiramo stati na ovom, već planiramo i dalje organizovati druge akcije. Svaki sportski klub može u okviru svoga djelovanja da organizuje jednu humanitarnu akciju kao što smo mi danas organizovali ovdje. Ja se zahvaljujem ekipi na čelu sa Mijom Lešić, koja je ispred Arka ovo organizovala, iznijela sav teret ove organizacije, i pozivam i druge sportske i kulturne, sportske klubove i kulturna društva da svojim angažmanom organizuju neku humanitarnu akciju za podršku liječenja. Jasmin Zupčević obolio od rijetke bolesti grčenja i od umiranja nijevnih ćelija, te su mu za liječenje potrebna znatna sredstva. Ovom prilikom naši sugrađani su sakupili 6000 konvertibilnih maraka koji će sigurno pomoći da Jasmin što prije ozdravi, a građani Tuzle su još jednom pokazali koliko srce imaju kada su u pitanju ovakve i slične akcije. Osim utrke za odrasle, održana je i dječja trka.